U posljednjih nekoliko godina kuhinje su prošle kroz velike promjene, ne samo iz očitih razloga, razvoja tehnologije i unapređenja materijala od kojih se izrađuju, već su se njihove upotrebe mijenjali sukladno sa životnim stilovima korisnika. Energičnost boja, raznolikost oblika i primjena sofisticiranog materijala odlike su suvremenog dizajna kuhinja. Sve kuhinske površine, od zidova i poda, preko fronti elemenata pa sve do radne ploče, inspiracija su dizajnerima. Među materijalima sve istaknutija upotreba stakla, obrađenog na različite načine. Kuhinje uz pomoć ovog atraktivnog materijala djeluju prozračnije, ali i veće. Raspitali smo se koji dijelovi modernih kuhinja su izrađeni od stakla. Staklo pileteć u ponudi, stakala za kuhinje, ima stakla za oblaganje fronta elemenata, za stakla između samih elemenata umjesto keramičkih pločica, također za površine šankova, oblaganje šankova, te također po željama kupaca, sve ostalo. Zidni prostor između donjih i gornjih elemenata prije bio rezerviran isključivo za keramičke pločice. Suvremeni trendovi na ovu poziciju sve češće postavljaju staklene površine. Bez obzira želite li na ovom mjestu vidjeti neku fotografiju koja vam je prirasla srcu ili preferirate monokromatski zid, staklo pruža širok spektar mogućnosti. Bojom 2014. godine proglašena je svjetla nijansa ljubičaste boje, egzotičnog naziva blistava orhideja. Ovu atraktivnu boju možete unijeti u kuhinju. Staklo između donjih i gornjih elemenata dekorira kuhinju cvjetovima orhideja, a iste boje mogu biti prenesene i na fronte elemenata te radne plohe. Staklo za kuhinje koje koristimo između elemenata se proizvode po preporuci od kaljenog stakla debljine 6 mm. Postoje mogućnosti oslikavanja digitalnim printom direktno na staklo, digitalnim printom na naljepnice koje se apliciraju na staklo, te jednobojno lakirano po želji, po RAL karti. Dimenzije za kuhinska stakla nemamo neka ograničenja, mogu se raditi razni izrezi, stakla se mogu raditi u komadu, ne moraju se raditi od više elemenata. Montaža se vrši jednostavno ljepljenjem silikonom na zid. Radne površine u kuhinji smještene su iznad donjih kuhinskih elemenata, u sklopu šanka ili kuhinskog otoka. Sve navedene plohe također mogu biti izrađene od stakla. Stručnjaci preporučuju da se za izradu koristi kaljeno staklo, debljine 8 do 10 mm. Vrlo bitan sastojak dizajna kuhinje su i fronte donjih i gornjih elemenata. Fronte elemenata u kuhinjama oblažemo u pravilu sa lakobel staklom, to je nekaljeno staklo, lakirano. Ugradnja se vrši također jednostavno ili na točkaste nosače ili ljepljenjem silikonom na sam element. Sjaj lakiranih fronti elemenata vizualno povećava interijer, što je kod uređenja malih kuhinja itekako bitno. Čak i ogledala postaju sve učestaliji sastojak dizajna kuhinja. Staklo kao materijal ima brojne prednosti u funkcionalnom i dekorativnom kontekstu. Navedimo neke od njih. Prednost stakla u kuhinji je jednostavnost održavanja, mogućnost izvedbe svih elemenata površina u jednom komadu, otpornost na toplinu, dugotrajnost. Dizajnirane kuhinje i staklene površine u njima najčešće vidimo tek kao gotov proizvod. Stoga ćemo vam sada pokazati proces izrade tih staklenih elemenata, od narudžbe i nacrta sve do finalnog proizvoda. Nakon same izmjere radi se radionički nacrt. Nakon toga staklo ide na samu obradu rezanja, na kojemu se, ako je potrebno, kompjuterski nepravilni oblik može izrezati. Nakon toga ide na brusilicu, kompjuterski upravljanu, koja dovodi samu mjeru unutar tolerancija plus minus milimetara, ako je potrebno i manje. Nakon same obrade ruba, izreza, provrta na samom staklu, staklo ide na termičku obradu kaljenja, gdje dobiva svoju otpornost na mehaničke udarce i na termičku otpornost, koja je bitna u kuhinjama zbog samih grijačih tijela. Nakon kaljenja staklo ide na lakiranje ili aplikaciju digitalnog printa, te se vrši montaža. Izgled kuhinja budućnosti još uvijek je misterija, pa ipak možemo skoro sigurno reći da će staklo i dalje biti važan element ove funkcionalne i atraktivne prostorije. Igre boja i svjetlosti koje kreiraju staklene površine i u budućnosti će oblikovati maštovite interijere.